Osnovna škola Aleksa Šantić dobila je opremljen logopedsko-defektološki kabinet od Rotary kluba Gloria Banja Luka. Ovaj kabinet opremljen je najnovijim tehnologijama za djecu sa smetnjama u razvoju, odnosno za djecu sa smetnjama glasa, govora i jezika, djecu oštećenog vida, sluha i djecu sa tjelesnim oštećenjima. Artikulacioni problemi, to jest nepravilan izgovor glasova, sve je zastupljeniji kod djece u prvom i drugom razredu osnovne škole. To sve dovodi i do teškoća u čitanju i pisanju, savladavanju jezika i mucanja. Zato logopedsko-defektološki kabinet nema cijenu. Beringerov aparat, on je primarno namijenjen rehabilitaciji slušanja i govora, ima višestruke mogućnosti, znači koristim ga u tretmanu artikulacionih teškoća, teškoća u čitanju, teškoća u razumijevanju, također teškoće u, sa displentnim govorom, to je sa mucanjem. Znači aparat je namijenjen, ima višestruku funkciju i tekako ga koristimo, znači neizostavan je u logopedskom tretmanu u posljednje vrijeme i naravno to je visoka tehnologija i nešto što se u posljednje vrijeme svakako najviše koristi. Tu je također i tastatura za djecu sa teškoćama u razvoju koja im olakšava učenje slova. Na ovoj tastaturi tipke su veće i slova su veća i također ono što djeca uče, hajde da kažem da im je prikazano na očigledniji način i oni su više motivisani za rad. Primamljiviji način. Također tu su i miš i džojstik za djecu sa motoričkim teškoćama koje im olakšavaju funkcionisanje. Tu je i govorni softver za slijepa lica. Pored toga tu su i didaktički materijali. Konkretno ova tabla služi za jačanje mišića oralne regije. Svakako oralna praksija je osnova za pravilan izgovor glasova. Također tu su i table za bilateralnu koordinaciju. Na ovaj način se angažuju obje hemisfere mozga i mozak funkcioniše kao kompaktna cjelina, mislim stimuliše se. Također tu su i štipaljke pričalice koje služe za stimulaciju komunikacionih i spoznajnih sposobnosti i također pa i za stimulaciju finih motoričkih sposobnosti na ovaj način. I također tu je i senzori sistem koji stimuliše kompletnu kognitivnu funkciju, znači pažnju, pamćenje, mišljenje i utiče na bolju funkciju, podstiče bolju funkciju mozga. Također tu je i štampač i lupa za slijepa i slabovida lica, konkretno štampač je namijenjen slijepim licima, lupa slabovidim licima. Također tu je i pričajući raspored koji ima sličnu funkciju kao i štipaljke pričalice i interaktivni zid, također za stimulaciju komunikacionih sposobnosti, također može koristiti za pričanje priče u slikama, pričanje po redoslijedu. Aleksa Šantić je jedina osnovna škola koja ima zaposlenog stručnog saradnika logopeda defektologa. Neophodno je širiti svijest o bitnosti ovog poziva, ali i razvijati svijest roditelja koliko je važno na vrijeme uočiti problem govora kod djece. Ispitali smo stanje, znači, u našoj školi i od nekih 400 i nešto učenika u razrednoj nastavi, ja mislim oko 170 je bilo učenika sa nekim artikulacionim poremećajima, dakle kojima je već bio potreban rad sa defektologom, sa stručnim licem. Osim roditelja i vaspitno-obrazovne ustanove moraju više da uložu u ranu dijagnostiku i tretman djece sa poremećajem govora. I u vrtićima bi trebalo da budu zaposleni logopedi defektolozi, a grad bi trebalo da im pomogne u tome, smatra struka. Roditelj treba da se zabrine ako dijete sa godinu dana ne fonira i nema osnovni glas, odnosno nema jedno A, to već može ukazivati na neku patologiju. Naravno, ne mora, ali potrebno je da se izvrše detaljne pretrage i da se vidi o čemu se tu radi. Jer u posljednje vrijeme smo primijetili i masovnu upotrebu mobilnih telefona koji se daju djeci i jednostavno ne postoji komunikacija niti kontakt majke i djeteta, jer je dijete usmjereno na tu malu mašinu i to može da odvede dijete u nekom smjeru da ga izoluje i da jednostavno nema posticaja za razvoj govora i glasa. Roditelji ne smiju tepati kada se obraćaju svojim mališanima jer su oni djetetu uzor od kojeg uče. Svaki trud se isplati, pa i ovaj koji uložio Rotary klub Gloria Banja Luka u opremanju logopedsko-defektološkog kabineta. Mi smo se zaista potrudili da ta oprema bude najsavremenija asistivna tehnologija. Danas je to sve otišlo jako daleko.
Uređaji i aparati jesu važni za rad, ali je nezamjenjiva uloga stručnjaka logopeda defektologa i zato apel nadležnima da pronađu rješenje da svaka škola dobije upravo ovog stručnog saradnika da bi sve veći problem govora kod djece bio prepoznat i tretiran na vrijeme.